Poštovani gledatelji, ja sam Duško Vukobratović, a vi gledate Zapadni dnevnik. Evo što izdvajamo. Matea Parlov-Koštro i Sandro Bloudek, pobjednici prvenstva Hrvatske u cestovnom trčanju. Jakovlje, Marija Gorica i Pušća prihvatile novu ekonomsku cijenu vrtića Bambi. Odbojkaški klub Nebo stigao do prve pobjede u Superligi. Kuglački klub Zaprešić nastavlja s pobjedama. U sklopu tradicionalne utrke za grb grada Zaprešića u organizaciji atletskog kluba FIT održano je ovogodišnje pojedinačno i ekipno prvenstvo Hrvatske u cestovnom trčanju. Da je ovo iznimno brza staza pokazalo je rušenje juniorskog rekorda te najbolji rezultat sezone seniorskog pobjednika. Najveća zvijezda ovogodišnjeg prvenstva Hrvatske u cestovnom trčanju na 10 km svakako je bila senzacionalna srebrna s Europskog prvenstva u maratonu Matea Parlov-Koštro, koja je opravdala ulogu favorita te s vremenom 32.45 slavila ispred mlade Nade Vive Kovač. Hrvatske, naša vice prvakinja Europe u maratonu. Evo, čestitke još jedan put. Iza mene je Europsko prvenstvo u maratonu gdje sam osvojila srebro, tako da sam ovu utrku iskoristila kao završnu utrku ove sezone i naravno da nastupim na prvenstvu Hrvatske, odnosno da imam nastup za svoj klub. Jako sam zadovoljna s obzirom da nisam u top formi, ali evo mislim da sam pokazala da sam stvarno i dalje kvalitetna. A kako ti izgledala ova ravna staza? Pa staza je idealna, staza je stvarno ravna, jako je pregledno, konkurencija je bila odlična, uvijek imam grupu dečki oko sebe i to mi je ono što mi je super u ovim mix utrkama. Evo ga, maraton, 10 km, šta više voliš? Pa maraton je neki moj put, mogu reći, pogotovo sad nakon ovog europskog prvenstva, ali 10 km mi služi kao super trening za maraton jer je puno kraće i brže. Evo ga, trkačica iz Hrvatske, druga u maratonu u Europi, u najmanju ruku malo čudno. Pa je, to je prva povijesna medalja u Hrvatskoj za maraton, ali naravno i u ženskoj konkurenciji što se tiče trčanja. Čudno je jer je jako teško iz ovog sustava napraviti velike stvari, ali mislim da sam ja primjer da se to stvarno može. Kad stavimo hrvatske trkače u neki europski gabarit, di stojim? Pa cure, odnosno maratonke su onako dosta dobre, dečki tu malo još kaskaju za nama, ali evo ja se nadam da će se to razvijati kroz godine. Mislim da imamo kvalitetne trenere i mislim da svako ko je talentiran i u dobrom je sustavu treninga da može postići jako lijepe stvari. Ovo je sezona izvrsna i za tebe, što je ispred na te? Pa sad ću se odmoriti nekoliko dana i onda ću se spremati za iduću sezonu. Iduće sezone hvatam normu za nove olimpijske igre, tako da me čeka maraton već na proljeće. Dino Bošnjak, sjajni rezultati ove sezone. U muškoj konkurenciji Dino Bošnjak, koji je završio treći, morao je predati titulu koju je suvereno držao posljednjih nekoliko godina Marinu Bloudeku, koji je s osobnim rekordom sezone pobjedio ispred Dorijana Miškulina. Marino Bloudek, novi rezultat sezone. Nakon dugo vremena Dino Bošnjak je izgubio, ajmo reći tako, titulu. Marino Bloudek je novi seniorski prvak na 10 km. Dino je završio treći, bila jaka konkurencija. Kao što Dino je najavio, kraj sezone je, atletičari su već umorni, Dino je već osvojio ovog godine previše titula. Tako da, nije, možda ne reći tako ni čudo, ali da, neko je profitirao, neko je možda malo bio umoran na natjecanju, ali to je čar trčanja i atletike, da nije uvijek možda neko koji ima najbrži rezultat ili najbolji osobni rezultat da će pobijediti, nego može malo neko ih podbaciti, tako da nije nikad gotovo. Evo ga, Marino napravi ovdje fenomenalan rezultat, mislim rezultat sezone, ako se ne varam. Je, rezultat sezone na tablicama Saveza, što je isto, znači još jedan put dokaz da je staza na West Gateu provjerena, brza i da uz dobre uvjete, jer danas isto moramo reći malo i puho vjetar, što je na West Gate tamo reći možda i karakteristično, samo ovisi u kojoj mjeri će puhat vjetar, tako da evo, nije bilo sunca, vrijeme je pod maglom, tako da je vremenska temperatura super za trčanje, idealna, ajmo reći, nema padalina, tako da su uvjeti super potrefili, znači osim malog tog što smo spomenuli vjetar, ali znači
očito nije smetalo Marinu i Ninu. Nino Jambrešić je pa gotovo za cijelu minutu srušio hrvatski juniorski rekord. 1:06, novi juniorski rekord Hrvatske, a dogodine još također junior član Dinama Zrinjevca. Da, imamo juniorski rekord, Nino Jambrešić je postavio novi juniorski rekord, 37 minuta i 7 sekundi. Do sada je bio rekord 32 minute, evo, iako sam najavio da će biti teško skinuti neki rekord, ipak se Nino potrudio da istrči dobru utrku i da skine rekord skoro za minutu. Pa bilo je ono, jako dobra staza je bila. Zarušiti tempo je cijelo vrijeme bio dobar. Evo, kako si ti vidio stazu? Staza je dosta ravna, da li je bila mokra podloga, kako su ti bili? Ma bila je odlična staza, sve je bilo savršeno i ravna je cijelo vrijeme bila. Evo ga, nešto o konkurenciji, nisu te pratili baš juniori, ali u seniorima se imao ko će te pomoći. Da, cijelo vrijeme smo bili ja i još jedan iz Zagrama i cijelo vrijeme smo jedan drugog držali i onda sam tek zadnja 2 km promijenio naprijed. Evo, kako si ti osobno zadovoljan s ovim rezultatom? Pa jako sam zadovoljan, nisam uopće mislio da ću ići tako dobro. Ova sezona iza tebe je jedna lijepa sezona? Da, jedna od najboljih. Što se sve dešavalo u sezoni? Pa sve, od 800 do sada do 10 km sve sam sjajne rezultate napravio. I na balkanskim prvenstvima i na državnim. Evo ga, tvoji neki ciljevi za dalje, da li se vidiš u trčanju, da li ćeš nastaviti se baviti? Pa za sad ću se nastaviti baviti dalje, da. Neke ciljeve imaš možda se plasirati negdje nešto? Pa sljedeće godine na evropsko juniorsko prvenstvo. Kod juniorki pobjednica je bila Simona Jambrošić, koja je pokazala da je ozljeda stvar prošlosti. Potpuno sam zadovoljna sa današnjom utrkom, veoma nisam uopće očekivala ovaj rezultat. Vrijeme je danas čak i dobro poslužilo, evo ga, jednostavno iznenađena sam danas. Kako ti se čini ova staza kod Westgate-a, svi ju hvale? Pa iskreno, meni nije baš nešto jer moram vrtiti krugove, ali evo ga, danas očito sve poklopilo pa je i dobro ispalo. Evo ga, danas si trčala i sa vice prvakinjom Europe u maratonu, koliko ti to znači? Pa iskreno, imala sam čast s njom trčati i stvarno, ono, nemate baš svaki dan priliku. Zadovoljna i iznenađena i bila mi je čast trčat s njom. Evo ga, i kako si ti za kraj zadovoljna sa svojom sezonom? Pa, i što je ispred tebe? Pa, jako sam zadovoljna sa ovogodišnjom sezonom. Imala sam problema s ozljedama, pa je ipak dobro završilo. I evo ga, u planu imam vjerojatno možda 10 na noćnom ceneru u Zagrebu. Na 10 km koje su trčali seniori i juniori, na startu se pojavilo 150 natjecatelja, dok je na kadetskoj na 3 km i mlađe juniorskoj na 5, koja je ujedno bila i open utrka, ukupno sudjelovalo još njih 100-tinjak. Sigurno će ukupno 250 atletičara, znači ne čiste što kažemo rekreacije, što smo imali, što imam reći kad trka je Božićna na Westgate, tu je više, imam reći ipak, populacije iz kola trčanja i tog dijela. Tu je baš sada bilo prvenstvo Hrvatske, baš su bili najbrži trkači Hrvatske, tako da nije mala brojka skupiti toliko trkača na jedno mjesto. Hrvatsko prvenstvo u organizaciji Atletskog kluba FIT je iza vas. Što je ispred Atletskog kluba FIT? Puno toga sada isto nas. Imamo ligu trčanja još 4. i 5. kolo. Imamo i Westgate božićnu utrku 18.12. To je naš najveći i najdraži zapravo događaj, iako je ovo prvenstvo je kako je i to nam isto drago da organizirujemo i da ćemo i dalje organizirati, nadamo se u budućnosti, ali Westgate je ipak naša prva utrka veća i nekako je, ajmo reći, obježe kluba samoga, tako da nam je to nekako najdraža i sljedeći veći, znači, događaj koji imamo, ali imamo naravno i natjecanja koja atletičari još nastupaju do kraja godine, čeka nas još i prvenstvo u Halsu, u Krosu, koje je isto u Zaprešiću, u organizaciji Atletskog kluba Zaprešić, u Novim Dvorima sljedeći vikend, tako da ima još, sezona nije gotova, zapravo kad završi ova vanstadionska sezona počne već dvoranska u prvom mjesecu, tako da je zapravo nema pauze. Dodajmo da je u ekipnoj konkurenciji kod žena slavio Atletski klub Svetice, dok su kod muškaraca najuspješniji bili članovi Atletskog kluba Kvarner. Na posljednjoj sjednici općinskog vijeća u Jakovlju našla se točka o poskupljenju smještaja djece u dječji vrtić Bambi. Poskupljenje od 200 kuna će općine na kojima posluje ovaj vrtić, a to su Jakovlje, Marija Gorica i Pušća, različito sufinancirati.
Dječji vrtić Bambi, koji pruža usluge na području općina Jakovlje, Marija Gorica i Pušća, povisuje ekonomsku cijenu vrtića za smještaj djece s 1800 kuna na 2000 kuna. Slijedom toga, općinska vijeća Jakovlje, Marija Gorica i Pušća su prihvatila novu cijenu. Marija Gorica će tako od navedenih 200 kuna sufinancirati 85 kuna, općina Jakovlje 100 kuna, a u Pušći su odlučili cijeli iznos preuzeti na sebe, tako da se cijena za roditelje neće mijenjati. O ovoj temi načelnica Sanja Borovec nam je rekla. Gledamo i svi znamo da zbog poskupljenja i energenata, a i sveobuhvatnog troškova života, da je dobili smo zahtjev za povećanjem ekonomske cijene od vlasnice našeg dječjeg vrtića Bambi, ali tu bi morala naglasiti da je dječji vrtić Bambi, do sad smo imali ekonomsku cijenu 1800 kuna, što je najjeftinije u okolici, znači našim okolnim općinama. Zahtjev za povećanje cijena je bio 300 kuna, mi smo uspjeli pregovorima zadržati povećanje cijene od 200 kuna i tu smo donijeli odluku da će 50%, znači iznos od 100 kuna, pasti na teret općine Jakovlje, a 100 kuna na teret roditelja. Mi s tim povećanjem od 200 kuna, znači vrtić, ekonomska cijena bi bila 2000 kuna, gdje bi ostali bi svi, znači, uvjeti i standardi koji do sada, ali bi još uvijek smo najjeftiniji što se tiče ekonomske cijene od okolnih vrtića. Moram napomenuti da općina Jakovlje od samog početka nastoji pomagati roditeljima kako bi lakše prebrodili odrastanje svoje djece i da smo u našem izvornom proračunu 25% sredstava osigurali za one programe koji se odnose na djecu od samog rođenja, vrtićke dobi, osnovnoškolskog i srednjoškolskog obrazovanja, a i studenata. Općina Jakovlje brine o smještaju djece u vrtiće, pa je tako izradila projektnu dokumentaciju i osigurala financijska sredstva za početak gradnje novog vrtića, pa se uskoro očekuje i natječaj za izvođača radova. Općina Jakovlje od 2017. godine radi veliki broj projektne dokumentacije, priprema kako bi se mogli javiti na brojne otvorene javne pozive. Tako smo i krenuli sa pripremom projektne dokumentacije za izgradnju novog vrtića, jer bez obzira što smo 2018. i 2021. godine, znači, proširili kapacitete djece, već nemamo dovoljno prostora, tako da imamo preko 20 djece koje moraju ići u vrtiće izvan općine Jakovlje. Prema nekakvim standardima i prema izračunu ministarstva, znači, znanosti i prema broju rođenja djece, mi smo mogli dobiti sredstva za sufinanciranje 5 skupina, tako smo i u tom smjeru krenuli pripremati projektnu dokumentaciju. Projektna dokumentacija je gotova, već smo pred ishođenjem građevinske dozvole i, znači, sad smo osigurali i novce, trebamo pripremiti javnu nabavu i nadamo se uskoro i početku radova. Ono što je najbitnije je da ćemo izgradnjom tog vrtića osigurati mjesta za svu djecu s područja općine Jakovlje i da više neće biti problema i neće roditelji se bojati da za njegovo dijete neće biti mjesta i više nećemo voziti djecu u okolne vrtiće. Na kraju dobre vijesti za one malo starije. Ponovno kreće projekat Zaželi, kojeg mnogi stariji mještani Jakovlja s nestrpljenjem očekuju. Osigurali smo 494.000 kuna. Taj projekat traje sad 8 mjeseci, jer je još i stare financijske omotnice, ali ono što smo na potpisivanju ugovora čuli je da se u novoj financijskoj omotnici očekuje još takvih projekata koji će trajati duže vremensko razdoblje. Ono što je bitno, da ćemo ponovo zaposliti 10 žena koje će se brinuti o 60 krajnjih korisnika i da smo opet tim projektima našim starijim mještanima osigurali sigurnije i bezbrižnije starenje, a i osjećaj da uvijek neko i brine, osim njihove obitelji, da brinemo i mi za njih i da im osiguramo bolje životne uvjete. Općina Jakovlje i načelnica Sanja Borovec nastavljaju s aktivnostima koje svaki danom Jakovlje čine sve poželjnijom destinacijom za život, a o čemu govori i namjera investitora koji će graditi 4 nove više stambene zgrade na području općine, a i gradnja obiteljskih kuća je u ekspanziji. Odbojkaški klub Nebo stigao je do povijesne prve pobjede u najvećem rangu natjecanja Super ligi.
Zaprešićke odbojkašice slavile su protiv Velog Vrha iz Pule s 3:1 u setovima. Odbojkašice Neba ispisale su novu stranicu za pamćenje u povijesti kluba, ostvarivši prvu pobjedu u Superligi, pobjedivši gošće iz Pule, ekipu Velog Vrha. Napokon smo je dočekali, Cure su zaslužile definitivno, naporno rade, nije im lako niti na treninzima, niti na utakmicama, ali evo, isplatilo se. Pa mi jesmo tu al pari, ima još par ekipa koje su tu al pari, niko nije zapravo osim prvaka Hrvatske nešto ne odskače, svi možemo igrati sa svima, to pokazuje i Veli Vrh pošto je tjedan je igrao tijesnu utakmicu sa ekipom iz Vrha. Mi smo pokazali i ranije da možemo igrati sa svima i čekali smo napokon da se to i valorizira. Dugo smo čekali tu pobjedu, od prvog kola smo se zapravo nadali da ćemo odmah uzeti tu prvu pobjedu, ali evo, mi smo novaci u ovoj ligi i naravno da je to došlo malo na teži način, ali zato je i slađe, tako na domaćem terenu nam je još draže nego da smo uzeli odmah. Prva tri seta odlučena su u neizvjesnoj završnici, dok su u četvrtom za Prešićanke suvereno stigle do 3 boda. Vrlo nezgodna utakmica, protivnik vrlo iskusan, imaju odlične pojedinke, nisu nam olakšali posao nikako, kad god smo mislili da smo se odvojili ili nešto, vrlo iskusno su to vratili nazad, nisu nam ni malo znači, olakšavali posao, međutim, evo, borili smo se, znali smo da moramo ići na svaku loptu do kraja i samo tako smo mogli. Iako su prva tri kola ostali bez osvojenog seta, igra je pokazivala da će Nebo imati što za reći u Superligi. Pa da, dva teška gostovanja i domaćinstvo protiv prvaka Hrvatske definitivno nije bio lako otvaranje sezone. Ovo je utakmica dakle, sa Al Pari protivnikom pred domaćom publikom, a nije isto igrati u gostima kao prošli tjedan u srijedu protiv Splita. Isto Al Pari protivnik, međutim domaćinska atmosfera je prevagnula njihovu stranu. Cure su odlično odigrale. Od prva tri kola, osim one utakmice sa Zagrebačkom Mladosti, imali smo od 6 setova 5 praktički dobivenih koje nismo uspjeli prevagnuti na našu stranu. To je naše iskustvo koje lagano stječemo kroz Superligu i što budu išli dalje kola, ja sam uvjeren da ćemo biti sve bolji i bolji. Ove dvije utakmice, znači osim Mladosti, Karlovac i Split, mi smo igrale dobro, ali to su iskusni protivnici koji su već nekoliko godina u ligi i prevladalo je to iskustvo, ali mislim sad kad smo mi probili led sa ovom pobjedom da će sve ići glađe. Trebalo nam je da pređemo tu barijeru, da slomijemo taj barem jedan set, čim smo slomili znali smo svi da ćemo odmah, da ćemo uzeti utakmicu i to nam sigurno dosta znači za iduća kola koja predstoje. Sljedeći vikend Nebo putuje u Osijek kod susjeda na tablici koji također za sad ima 3 boda. Zaprešićki kuglači nisu imali problema u utakmici 7. kola prve kuglačke lige. Uz rotacije u momčadi posljednje plasirane Plitvice svladane su sa 7:1. U utakmici protiv novaka u ligi i Fenjeraša Plitvica trener Lovro Benčević ponovno je pružio priliku mladom Marinu Zekiću, a odličnih 647 čunjeva srušio je Mario Fridl koji se vraća nakon ozljede, te mu je ovo bio prvi puni nastup ove sezone. Ne bi slučajno ispalo da ja podcjenjujem ekipu Plitvica da pače, ali mi smo morali napraviti jedan mali onako odmor u smislu treniranja toga svega jer smo prošli jedan izuzetno intenzivni ciklus. Danas smo igrali bez Uroša Jaglića i Alena Kunđića. Dečki iz Plitvica su, što mi je jako drago, skinuli svoj osobni rekord 3612. Oni su nova ekipa prve lige i mislim da su i sami svjesni došli da ovdje nemaju nikakve šanse, ali drago mi je da i u ovom nekakvom, ajmo reći, opuštenom tjednu, u tjednu u kojem smo se odmarali, punili baterije, smo preko 3750, što je opet jako dobar rezultat. Iskoristili smo ovu priliku da odmorimo neke igrače, pa smo dali priliku i Marijanu koji je igrao nešto manje ove godine, mislim da Fridl nije igrao ništa, odreagirali su jedan i drugi fantastično, pogotovo Mario. I mi ostali smo, a to što kažeš, odradili smo posao, moglo je to i malo bolje.
Malo nezadovoljstvo bilo je zbog ukupnog broja srušenih čunjeva. Možda iz razloga što su sami sebe već naviknuli na velike rezultate. Tako su u prošlom kolu svladali Osijek u gostima, srušivši rekord Kuglane. Vrlo često to dođe tako, u principu kada je kvalitetno odrađena sezona u smislu priprema, kad se osvoji nešto, onda se dogodi ona na krajnja nekakva eksplozija gdje nakon 14 godina je pao rekord u Osijeku i to ne za malo, nego je pao za preko 70 čunjeva. Ne bih htio prejudicirati ništa, ali to će jako, jako teško se ponoviti u Osijeku. Pa ove sezone nekako je postalo da smo vani čak i uvjerljiviji nego doma, što je ovaj fantastično, jer sve najjače utakmice, to jest najjače protivnike u ovom dijelu sezone igramo u gostima i do sada smo od maksimalnih šest, ajmo reći, tih najjačih. Od te tri najjače ekipe uzeli 5 bodova, ovaj ostaje malo žal za tim jednim poenom protiv Zadra. Ali da, u gostima smo fenomenalni, što je pokazao Europa pokal, sve gostujuće utakmice i još zapravo čekamo da se ono maksimalno posložimo na domaćeg Kuglani pa da i ovaj rekord skinemo koji stoji sad već eto i treću godinu. Zaprešički kuglači saznali su i protivnika u osmini finala Lige prvaka, a Kuglice su odlučile da će igrati hrvatski derbi sa splitskim Mertojakom kojeg su ove sezone već u prvenstvu Hrvatske svladali u gostima. Zaprešički kuglači s 13 bodova predvode tablicu u prvenstvu ispred Mertojaka koji ima 12, te Zadra koji nakon poraza od Mertojaka zaostaje 3 boda za Zaprešćanima. U sljedećem kolu Zaprešić je opet put Splita u goste Poštaru. Pomalo iznenađujuće s velikih 10 razlike, zaprešički rukometaši poraženi su kod kuće od Koprivnice. Bio je ovo dvoboj do ovog kola petoplasirane i šestoplasirane momčadi druge rukometne lige Sjever. Početak utakmice nimalo nije naslučivao da će se zaprešičkim rukometašima dogoditi potop od minus 10 na domaćem terenu. U 20. minuti stajalo je 11-10 za Zaprešićane, ali nakon toga su gosti okrenuli vodu na svoj mlin te na odmor odlaze s plus 4. Zaprešić je početkom drugog poluvremena ponovno uhvatio priključak, ali u posljednjih 15 minuta sve je bilo na strani Koprivnice, koja na kraju pobjeđuje s velikih 27:37. Ispravno, mi ne znam koji je rezultat. Samo znam da Koprivnica zasluženo izlazi sa 2 boda, veća želja, veće htjenje, veće zalaganje na terenu, tako da čestitke na prvenstveno na sportskoj igri. Fair korektnoj, tako da zasluženi 2 boda vano idu u Koprivnicu. Kočili smo sami sebe, puno je bilo 1-1 gdje su oni nas prekidali, nismo imali protok lopte i zato je napad naš bio slab, njihova obrana jaka. 1-1 dosta su jaki, mi se nismo dovoljno kretali, nismo koristili prazan prostor iza njihovih leđa ili pored njih i jednostavno iskoristili su tu našu slabost današnju, znači jednostavno nismo bili kompatibilni kao ekipa u napadu i jednostavno su nas zaustavili svako malo. Znači, svaki drugi dodir naš loptom bio prekid i jednostavno ne više razviti igru, a naši igrači jednostavno nisu našli soluciju. Pa dobro, rezultat izgleda kao da je bilo lagano, ali nije bila lagana utakmica. Iskreno očekivali smo malo veći otpor domaćina, ali razliku smo napravili ipak na kraju zadnjih 10 minuta. Dobru utakmicu su odigrali moji dečki, zadovoljan sam rezultatom. Cijeli tjedan smo dvije dobre utakmice, prvenstveno protiv Ludbrega smo odlično odradili, nakon toga kup utakmicu s Čakovcem, proligašim Čakovcem, iako smo izgubili 5 razlike, dobru partiju smo pružili u tom nekom dobrom pozitivnom ritmu, smo došli na gostovanje, utakmicu gdje nismo imali što izgubiti, dali smo svoj maksimum i mislim da smo zasluženo osvojili 2 boda. Obrana je temelj svakog pozitivnog rezultata. Ako vi pružite u obrani ono što trener od vas očekuje i ako se to na terenu prikazuje, onda i u napadu lakše odigrati. Onda se lakše nekakve pogreške, tehničke greške, promašeni šutevi, se lakše premoste, prebrode ako u obrani se to vrati sa nekakvom agresivnošću, požrtvovnošću, pomaganjem jedan drugome i mislim da smo to danas jako dobro prezentirali.
Peta Koprivnica s 9 bodova u sljedećem kolu dočekuje Ivanec koji ima jedan manje, dok osmi Zaprešić sa 7 bodova gostuje kod predzadnje Dubrave 2. U Zagrebu se nastavlja igrati Liga Tiki-Taka u kojoj sudjeluje gotovo 170 ekipa s područja grada Zagreba i Zagrebačke županije. Bit ove lige je prije svega druženje svih kategorija nogometaša, a posebno onih najmlađih. Na teren s umjetnom travom športskog centra Trešnjevka istrčali su minići NK Sutle-Ladoć i NK Pušće. Radi se o djeci koja se međusobno već poznaju jer su do sada odigrala 2 susreta. U međusobnim utakmicama jednu pobjedu odnijela ekipa NK Sutle-Ladoć, a jednu NK Pušća. Trener malih Pušćana je izrazio zadovoljstvo odigranom utakmicom. Rezultat u ovakvim utakmicama uopće nije bitan. Bitno je da se djeca druže, da se razvijaju i da igraju nogomet. Pa ne, mi igramo već, evo, kako ste vi sami rekli, treću utakmicu i svi se već znamo, tako da je to više već prijateljska utakmica. To je kod nas jako zgodno jer u našoj Zaprešićkom kraju nema uopće lige za te miniće. Pa onda igraju tu tika-tako i to je dosta bitno da se oni razvijaju u nogometnom smislu. U borbenoj utakmici poveli su minići NK Pušće, no rezultat je brzo izjednačen. Nakon toga ponovno vodstvo malih Pušćana i nakon kratkog vremena izjednačenje. U preokretu u drugom poluvremenu u vodstvo dolaze minići Sule, ali u posljednjoj akciji na utakmici mali Pušćani izjednačuju rezultat koji na kraju završava s 3-3, što nam je čini se i najrealniji rezultat. Voditelj škole nogometa NK Sutle-Ladoć Boris Pranjić se osvrnio na odigrane utakmice. Da, Pušća, naši prijatelji i velim generacijski su tu negdje. Super utakmica, golove zabijali jedni i drugi, veseli se i na kraju, to je najbitnije. Ova druga, dečki malo veći i stariji od naših, ali borili su se, trčali, nisu se tamo predavali, odustajali, super, jako sam zadovoljan. Na nama je da radimo, da težimo tome, da budemo bolji, da nas je čim više i da se angažiramo, trudimo oko tih klinaca jer klinci su budućnost svega. Malo je ovaj spojeni, produženi vikend, neki su malo bolesni, ali velim, opet ima nas jako puno, tako da nije problem doći odigrat i velim, sad rezultat, opet ponavljam, u nekom drugom, trećem planu. Pa naravno, da, za njih je to trenutno sve na svijetu, kad dođu ovdje, onda oni prijatelji, nogomet, lopta, golovi, tako da super. U drugoj utakmici turnira minići NK Sutle-Ladoć su odigrali protiv vršnjaka NK Španskoj i obilježili visoki poraz, kao i mali Pušćani protiv istog protivnika. No prije svega je važno druženje, a rezultat je u drugom planu, što bi momčadi koje u ekipe ubacuju po 2-3 starija igrača trebale shvatiti. Trener minića NK Špansko nam je iznio svoje dojmove. Su momci, imamo dosta igrača u rosteru, ajmo ti tako reći. To je polovica. Dečki jako dobro treniraju i dobro napreduju, zato je takav rezultat. I poslušni su svi. Djecu jako puno znači jer vidim da su radosni svaki prije utakmice, poslije utakmice i evo možete vidjeti po njima da su veseli, da. Liga Tika-Taka nastavlja svojim ritmom. Čeka se neka nova prilika gdje će zasigurno minići oba dva kluba pokazati nova znanja i ostvariti nova lijepa prijateljstva i pamćenja za cijeli život. Sutra se na području grada Zagreba, Krapinsko-Zagorske i Zagrebačke županije očekuje pretežno sunčano vrijeme. Ujutro i dio prije podneva moguće je mjestimična magla. Najniža jutarnja temperatura kretat će se od 8 do 11, a najviša dnevna između 20 i 23 stupnja. Promjena vremena dolazi nam već na večer i u noći zbog porasta na oblake sa zapada. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Do sljedećeg puta pratite nas i na društvenim mrežama te na YouTube kanalu Informativni servis Zapad. Lijep pozdrav!